Slobodno tržište, skuplja struja. Treba li zazirati od liberalizacije? Šta se promijenilo u 2 godine otvorenog tržišta? Potpuno otvaranje tržišta neminovno bi vjerovatno vodilo ka određenoj promjeni, odnosno korekciji cijena električne energije. Uskoro legitimisanje je na trafici. U pripremi je zakon koji će tražiti registrovanje kupaca prepaid kartica. Samo službeno lice može legitimisati i prije svega može iskopirati vaš dokument. Zašto kasne računi za komunalnu naknadu? Gdje se troši ovako prikupljen novac?